dragi gledatelji Laudato televizije. Započinje emisija Razlog nade. Iako je možda ovih dana teško govoriti o nadi, s druge strane, uvjeren sam da upravo u ovoj situaciji treba o nadi govoriti još i puno više. I to upravo o našoj kršćanskoj nadi. A temelj naše kršćanske nade je uvijek Božja prisutnost i Božja ljubav u našem životu. Prema tome, i ove treće vazmene nedjelje poslušajmo što nam poručuje riječ Svetoga Evanđelja. Navještaj Svetog Evanđelja po Luki. Onoga istog dana, prvoga u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala su u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima. Ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita, što to putem pretresate među sobom? Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleofa odgovori. Zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovore mu, pa ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok, silan na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom, kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđen na smrt, te ga razapeli. A mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim svega toga, ovo je već treći dan što se to dogodilo. A zbuniše nas i žene, neke od naših. U praskozor je bijahu na grobu, ali nisu našle njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im, o bezumni i srca spora da vjerujete što god su proroci navijestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. U to se približiše selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu, ostani s nama jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomi te im davaše. U to im se otvore oči te ga prepoznaše, a on im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome, nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem. Nađoše okupljenu jedanaestoricu i one koji bijahu s njima. Oni im rekoše, doista uskrsnu gospodin i ukaza se Šimunu. Na to oni pripovijede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Poštovani i dragi gledatelji Laudato televizije, još jednom vas od srca pozdravljam. Teško je danas nešto govoriti jer su nam osjećaji izmiješani. Nalazimo se doista u velikoj nevolji, a istovremeno nalazimo se u uskrsnom vremenu. Kako spojiti te dvije stvarnosti? Nekako smo navikli na to da korizma je uvijek nekako ono vrijeme koje nam je pomalo i teško, koje pred nas stavlja post, žrtvu, odricanje. Ali onda kada dođe Uskrs, onda jednostavno obuzme nas ta uskrsna radost i tada zaboravljamo korizmu. Jer sad smo u uskrsnom vremenu. Radujemo se Kristovu uskrsnuću. No, ove godine sve je to drugačije. Bila nam je drugačija korizma. Drugačije smo dočekali Uskrs. Koliko god to ružno zvučalo, nismo imali pravoga svetoga trodnevlja. Naravno da je ono bilo, ali bez sudjelovanja vjernika u njemu.
nije bilo niti vazmenoga bdjenja na koje smo navikli, s toliko radosti dolazimo, palimo svijeće, radujemo se, slušamo onaj prekrasan hvalospjev uskrsnoj svijeći i nakon toga se s toliko radosti i veselja, iskrene vjere čestitamo Uskrs. Ove godine si nismo mogli niti Uskrs čestitati na takav način, jer nismo si smjeli pružiti ruku, nismo se smjeli poljubiti, zagrliti, ali to je život. To što nam se dogodilo, odnosno što nam se događa, to što nam se događa, nipošto ne znači da Uskrsa nema. Ma upravo suprotno, usudio bih se reći da je Uskrs ove godine još jači i da moramo proslaviti taj Uskrs sa još više one istinske, prave, autentične uskrsne vjere. Pa onda upravo u tom ozračju, s tim raspoloženjem i razmišljanjima, uđimo u ovaj evanđeoski odlomak kojega smo upravo čuli. Pokušajmo se unijeti u situaciju Kristovih apostola, Kristovih učenika. Što se dogodilo? Ma, puni su očaja, puni su tjeskobe. Ova dvojica, jedan od njih je Kleofa, za drugoga smatramo vjerojatno opravdano da je sam evanđelist Luka koji je taj događaj i opisao. Dakle, on ga opisuje iz prve ruke. Njih dvojica su odlučili napustiti Jeruzalem. Razočarani, totalno razočarani. Sve su im lađe potonule. Ne samo to, oni doslovno bježe iz Jeruzalema. Ma boje se za svoj život. Jer ako su njihovog učitelja razapeli, ubili, a što se onda može dogoditi njima, njegovim učenicima? I čuli smo kako jedan od njih govori Isusu. Govori, gledaj, ali mi smo se nadali. Jer taj čovjek je zaista bio velik nad riječima, nad djelima. Činio je čudesne znakove. Upućivalo je sve na to da je on zaista onaj obećani Mesija koji treba doći, kojega nam je Bog obećao. I bili smo svi oduševljeni, bili smo puni poleta, elana. Nismo ni sami znali što bi od radosti. Što tek dolazi nakon svega ovoga što je naš učitelj činio, govorio. Ali onda je došlo teško razočaranje. Tog našeg učitelja, kojemu su do jučer klicali, kojega su svi hvalili, veličali, sada su ga doveli pred sudište, lažno ga optužili, donesena je osuda u politički montiranom procesu, osudili su ga na smrt i to na strašnu smrt križa, odnosno razapinjanja na križu. Gledali smo kako njegovo izmrcvareno tijelo visi na križu, pa još smo se nekako nadali jer navikli smo da on čini čudesne znakove. Što će se sada dogoditi? Nije se obistinila naša nada. Gledali smo ga, promatrali smo ga kako umire na križu i umro je na križu. I njegovo mrtvo tijelo, nekolicina od naših, skinula je s križa, položila ga je u grob. A znamo što se dogodi kad nekoga polože u grob. Gotovo je, nema ga više. Nema više, sve su uzaludne njegove i riječi, sve je uzaludno. Što nama sad više znači sve ono lijepo što je on govorio, što je navještao, što je propovjedao, govorio o Božjoj ljubavi, upućivao nas da mi moramo ljubiti jedne druge, govorio je o pobjedi dobra, a na kraju je on sam koji je bio dobro, na kraju je pao kao žrtva zla, zlo ga je ubilo na križu. Što nam preostaje drugo nego pobjeći? 3 godine koliko smo proveli s njim, moramo baciti u vjetar, propalo je. Što sad, vratiti se u svoj svakodnevni život, prvo se sakriti da nas ne pronađu? Zanimljivo je da ta dvojica učenika, tako razmišljajući, tako razgovarajući, odlaze iz Jeruzalema prema obližnjem selu Emausu. I u toj njihovoj muci, u toj njihovoj tjeskobi, pridružio im se Isus, ali nisu ga prepoznali. Koja je to poruka nama? Kad se čovjek nalazi u tjeskobi, kada ga obuzme panika, kada se panično boji, ne prepoznaje Boga. Nije istina da Bog tada nije s nama. Je, Bog je i tada s nama, samo ga mi nismo u stanju prepoznati. I to je naš problem. To je veliki problem nas ljudi, što mi tada pomislimo Bog nije s nama.
A on nam govori, jesam, evo tu sam, kraj tebe sam. Daj, otvori oči srca. Daj, prepoznaj me, vidi me, spoznaj me. Shvati da sam uvijek s tobom. Nema trenutka u tvome životu kada ja ne bih bio s tobom. Samo što ti zatvoriš vrata svoga srca, ti zatvoriš svoje osjećaje, ti zatvoriš čovječe svoj razum, pa me jednostavno ne vidiš. Ali ja sam tu. I onda im Isus počinje, toj dvojici učenika, počinje im tumačiti. Što im tumači? Tumači im Sveto pismo. I govori, ali gledajte, ali u Svetom pismu sadržan je navještaj o mojoj muci, smrti, ali i uskrsnuću. Zašto ne vjerujete Božjoj riječi? Zašto ste tjeskobni? Kako ne možete shvatiti? Zašto su vam srca skamenjena, okorjela? I tumači im, i govori im, i priča im. I oni, hodeći s njim prema Emausu, oni jednostavno malo pomalo shvaćaju neke stvari, osjećaju neke stvari, raduju se nekom posebnom unutarnjom radošću, neshvatljivom i neopisivom, stižu do Emausa. Isus kao da hoće dalje. A oni ga nagovaraju, jer tako im je lijepo bilo u njegovoj blizini. Još ga ne prepoznaju, ali osjećaju u njemu nešto posebno, nešto što im u tom trenutku treba. Zato ga mole, ostani s nama, daj nam još malo govori, daj nam još malo otvaraj oči i srce za Božju riječ, daj da ju bolje shvatimo i upoznamo, pomozi nam u našoj tjeskobi, u našoj panici, u našemu strahu. I onda se događa taj čudesni trenutak kada su sjeli za stol, kada Isus uzima u ruke kruh, lomi ga, kao na posljednjoj večeri. I u tom trenutku, kao da im je nešto spalo s očiju, kao da se srce odledilo, i toga trenutka su ga mogli prepoznati. I zanimljivo, svjedoči nam evanđelist Luka, toga trenutka Isus je iščeznuo s njihovih očiju. Nema potrebe više na taj način fizički biti s njima. Njima je sad sve jasno. Oni su shvatili da je to zaista njihov učitelj, da je živ, da je uskrsnuo, ma ne znaju kako, naravno da ne znaju kako. I dalje su zbunjeni. Činjenica uskrsnuća i nas danas drži u zbunjenosti. Kako se to dogodilo? Ne znamo. Na koji način, u koliko sati? Ne znamo ništa od toga. Ali to su sve sporedne stvari i informacije. Bitna je istina, Isus Krist je uskrsnuo. Dogodilo se čudo neviđeno, dogodilo se nešto što je ljudskom iskustvu strano, ali dogodilo se nešto što je rezultat Božje ljubavi i Božje brige za čovjeka i toga što nas je Bog stvorio ne za smrt, nego za život. I oni istoga trenutka, oni, ta dvojica, prestrašenih, jadnih, nikakvih ljudi, vraćaju se ponovno u Jeruzalem. Nema veze više što je mrak, što ima možda drumskih razbojnika. Nema veze što ih možda tamo čekaju bilo stražari velikoga svećeničkog vijeća, bilo rimski stražari. Ma ničega se oni više ne boje. Oni hrle zajednici Kristovih apostola i učenika koji su ostali u Jeruzalemu. Hrle im reći, ljudi, zaista je živ, zaista je uskrsnuo. Tamo nailaze na svjedočanstvo apostola koji su tamo, koji im govore, da, ukazao se Šimunu. A onda oni svjedoče i kažu, ne trebate nam ništa govoriti, ma mi smo ga doživjeli. Bio je s nama, da, zaista je živ. Ovaj odlomak Svetoga Evanđelja, meni osobno, jedan je od najdražih evanđeoskih odlomaka. Zato što je u njemu skupljeno toliko toga. Prije svega, tu se nalazi iskustvo ljudske tjeskobe. Ma tko to od nas, poštovani dragi gledatelji Laudato televizije, ma tko to od nas, barem u pojedinim situacijama svoga života, nije osjetio strašnu tjeskobu? Kada nam se dogode ružne stvari, kada nam se dogodi nešto što niti smo računali, niti smo planirali, jednostavno život donese. Mi želimo dobro za sebe, za svoje, a onda nam se dogodi zlo. Dogodi se nešto što nas iznenada shrva, što nas obori s nogu. Takav križ nam padne na leđa da ga nismo u stanju nositi. I u toj tjeskobi i najbolji vjernik sklopit će ruke, ali onako tjeskobno,
i pitat će Boga: Bože, gdje si? Bože, zašto te sad ne osjetim? Zašto ne mogu uživati u tvojoj blizini? Zašto ne osjećam tvoju snagu kad sam izgubio sve svoje snage? Taj ljudski osjećaj, tjeskobe, ponavljam, svi smo mi puno puta prošli u životu. Što je čovjek stariji, to je više puta kroz takve situacije prošao. I pitamo se, je li Bog zaista s nama? Zašto ga nema? Ali to se pitamo i mi danas, dragi prijatelji, u ovoj situaciji, ove bolesti, ovog koronavirusa. Istina, ovo što sada vi gledate i slušate, snimili smo puno ranije. I kada smo to snimali, nisam mogao ni znati kako će izgledati danas situacija sa koronavirusom. Koliko je u svijetu, u Europi, u našoj Hrvatskoj, koliko je oboljelih od toga virusa, koliko ih je, nažalost, i umrlih, koliko ih se oporavilo i ozdravilo, kakva je opća situacija u našem društvu danas. Ali ono što sam znao i kad smo ovo snimali i što znam danas, to je da nas Bog nije napustio. I zato nemojmo gubiti nadu, nemojmo gubiti vjeru, nemojmo se bojati suočiti sa ovom krizom koja je nastala. Nemojmo posrnuti, nemojmo pasti, nemojmo izgubiti pouzdanje. Jednostavno, to je život. Ovo što se događa danas, ovih tjedana i mjeseci, to je samo dokaz koliko je čovjek krhak, koliko je slab, koliko nije sam sebi dostatan. I to je možda jedna od najvećih pouka i poruka koje bismo trebali shvatiti i uzeti za sebe u ovoj krizi koja je nastupila. Nemojmo se pouzdati samo u sebe. Prorok Jeremija na jednome mjestu kaže: proklet bio čovjek koji se uzda u čovjeka. Stavimo svoje pouzdanje u Boga. A to ne znači da će Bog učiniti da u jednom trenutku nestane bolesti. I u Isusovo vrijeme ostalo je puno bolesnika, nije ih izliječio sve. Ali naša molitva u naš život unosi Božju snagu. Imajmo povjerenja u Boga koji je zaista prisutan s nama što god nam se događalo, bilo dobro, bilo zlo. Nemojmo doživljavati ni mjere koje je crkva donijela. Nemojmo ih doživljavati, bilo je pogotovo na početku krize, bilo je komentara pa iz naših vjerničkih redova o tome kako se crkva iznevjerila svome poslanju, kako je zatajila Isusa Krista, kako je zabranila mise. Ma ništa od toga nije istina. Jednostavno, u ovakvoj situaciji uvijek vjera i razum, koji inače idu zajedno, i u toj situaciji krize moraju ići zajedno. Moramo se braniti od pošasti. Moramo nastojati, sprečavati, izbjegavati sve one situacije koje mogu pogoršati situaciju. Niti su mise zabranjene, niti su sakramenti zabranjeni, niti je priče zabranjena. Sve kada prođe ovo, sve će se vratiti u normalu. Pitanje je samo hoćemo li se mi ljudi vratiti u normalu. Kada to kažem, onda mislim na situaciju u kojoj se bojim kada prođe ova kriza i kada završi ova bolest. Bojim se da čovjek i opet neće izvući onu poruku koju bi trebao izvući, a to je da nam je Bog potreban. Nego kad sve prođe, onda će se cijeli svijet brinuti samo o jednoj stvari, a to je kako da vrati silne izgubljene milijarde dolara, eura, kuna, nebitno. Na to će se svesti naša briga. A čovjek će i dalje ostati u svojoj bahatosti, u svojoj samodostatnosti, u svojoj umišljenosti. I opet ćemo ići ususret nekoj novoj krizi. Hoće li to biti nova bolest, hoće li to biti potres, hoće li biti rat, nebitno. Ali opet ćemo ići sami. I opet u nekakvim novim tjeskobnim situacijama nećemo prepoznati Boga. Možda nećemo ponovno ni pitati za njega. Ponovno ćemo prazniti police trgovina, ali nećemo sklapati ruke. Ako itko, onda mi vjernici, kršćani, katolici, iz ove krize u kojoj se nalazimo, trebamo izvući pouku i trebamo shvatiti da zaista bez Boga ne možemo.
i da ovaj svijet ne može opstati, da čovjek nema perspektive, nema budućnosti ako ju bude gradio bez Boga. Bog je s nama. Uskrsli je s nama. Želi u naša srca unijeti radost usprkos trenutnoj žalosti u kojoj se nalazimo. Želi biti razlog naše nade. Dopustimo mu da uđe k nama. Prepoznajmo ga. Prihvatimo ga. Pozovimo ga za svoj stol. Pozovimo ga u svoj dom u kojemu smo možda u samoizolaciji, možda u karanteni, ne znam. Ali ništa ne može spriječiti Boga da uđe u ljudski život. Ništa osim samoga čovjeka ako Bogu zatvori vrata. Nemojmo Bogu zatvarati vrata, nego mu ih širom otvorimo da bismo onda s njim, uz njegovu pomoć, njegovom snagom, mogli nadvladati svako zlo koje nas u životu snađe, pa i ovaj koronavirus. A tebe, Gospodine, tebe uskrsli, Gospodine, molimo da nam se očituješ, da nam pokažeš svoje milosno lice, da nam pomogneš da te u svojoj muci i tjeskobi ipak uspijemo prepoznati, da te uspijemo vidjeti. Molimo te, Gospodine, da udjeliš snagu svima bolesnima koji su u ovoj bolesti se razboljeli. Molimo te za sve one koji u raznim službama ulažu silan napor da bi spriječili, da bi zaustavili ovu bolest. Molimo te za one koji su umrli ili će umrijeti, da ih ti uvedeš u radost vječnoga života. Molimo te za sve nas da bismo pomoću tvoje ljubavi mogli nadvladati ovu epidemiju, ovu pošast. Ti, Kriste, uskrsli Kriste, Gospodine, budi s nama. Mi ti vjerujemo, a onda kada ti ne vjerujemo dovoljno, tada pomozi našoj nevjeri.